sunce je zasjelo nad sisačkim sajmom cvijeća. Napokon. Već uobičajene šale o ljubavi sajma cvijeća i kiše ove su godine srećom izostale, tako da šetalište Vladimira Nazora na tjedan dana postaje centar zbivanja u Sisku. Prigodnim glazbenim programom sajam je u ponedjeljak 7. svibnja i službeno otvoren. Veliki broj šetača pohodio je cvjetnu oazu koju su marljivo uredili vrijedni radnici Komunalca, udruge, izlagači i svi ostali sudionici ovogodišnjeg 51. izdanja sisačke cvjetne priče. Teško je povjerovati da je prije 51 godinu bio prvi sajam, sisački sajam cvijeća, ali zaista tradicija koju Sišćani sa ljubavlju prate, sa ljubavlju dolaze i posjećuju nas i mogu reći da svake godine imamo sve više i posjetitelja iz ostatka županije i čak ljudi iz Zagreba dolaze. Na sajmu i ove godine sudjeluju sisački vrtići i osnovne škole, gradske tvrtke i ustanove te razne udruge. Svi će se oni predstaviti svojim instalacijama i raznim programima, čiji raspored detaljno pročitajte na Sisak portalu. Sigurni smo da ćete pronaći nešto za sebe, jer su posjetitelji već prvi dan uživali u brojnim aktivnostima uz odlične reakcije. Mi se doduše trudimo i vrlo teško je s obzirom da je lokacija uvijek ista i cvijeće otprilike u 5. mjesecu uvijek podjednako isto. On zaista mi je se trudimo da to svaki put napravimo nešto malo drugačije. Ove godine nam je tema film. Slavimo 110 godina kinematografije u gradu Sisku, tako da su sve instalacije u biti na tu temu. U četvrtak 10. svibnja na rasporedu je još jedno izdanje cvjetnog korza koji će i ove godine okupiti veliki broj sisačkih mališana. Sajam cvijeća ostaje otvoren do nedjelje 13. svibnja, tako da imamo još dovoljno vremena za uživanje u odličnim cvjetnim instalacijama, radionicama, glazbi ili jednostavno španciranju.